ohrabrio bih Putina da napadne NATO zemlje. Trumpove jezive reči upalile alarm na zapadu. Reagovala i Bela kuća. Bivši američki predsjednik Donald Trump izjavio je da bi ohrabrio Rusiju da napadne svaku članicu NATO-a koja ne plaće svoje račune, odnosno obaveze u sklopu Zapadnog vojnog saveza. Na skupu održanom u subotu rekao je kako je najavio čelniku NATO-a da neće štititi naciju koja zaostaje sa svojim plaćanjima te da će ohrabriti agresore da rade šta god žele. Inače, članice NATO-a obavezne su da brane svaku naciju koja je deo njihovog saveza, a koja bude napadnuta. Bela kuće je Trumpove komentare nazvala užasnim i bezobzirnim. Obraćajući se okupljenima tokom skupa u Južnoj Karolini, Trump je rekao da je svoje komentare o Rusiji uputio tokom sastanka čelnika NATO zemalja. Podsjetio je kako je čelnik velike zemlje predstavio hipotetičku situaciju u kojoj ne ispunjavaju finansijske obaveze unutar NATO-a, ali se našao na udaru Moskve. Trump je rekao da ga je čelnik taj pitao je li hoće da Sjedinjene američke države priskoče u pomoć njegovoj zemlji u tom scenariju? Rekao sam mu, nisi platio? Ti si delikvent. Ne, ne bih te zaštitio. Zapravo bih ih podsticao da rade što god žele. Moraš da platiš, objasnio je bivši američki predsjednik. Port Parol Belekuće rekao je da je bivši predsjednik ohrabrivao invaziju na najbliže saveznike od strane ubojitih režima, a te je komentare označio užasnim i neopravdanim. Dodao je da Trumpova izjava ugrožava američku nacionalnu bezbednost, globalnu stabilnost i domaću privredu. Trump, koji će verovatno biti republikanski kandidat na ovogodišnjim predsjedničkim izborima u Sjedinjenim američkim državama, dugo je kritikovao NATO i ono što on smatra preteranim financijskim teretom za Sjedinjene države koje garantuju odbranu 32 nacija. Podsjetimo, Rusija je pokrenula potpunu invaziju na Ukrajinu 2022. godine nakon što je Trump napustio dužnost predsjednika. Od tada se žalio zbog iznosa američkog novca poslatog Ukrajini koja nije članica NATO-a. Naime Sjedinjene Američke države su pružile više financijske podrške nego bilo koja druga zemlja. Ukupno više od 44 milijarde dolara od invazije 2022. godine prema podacima Bele kuće iz decembra. Međutim, republikanci u kongresu su od nove godine blokirali sva nova financiranja te zahtevaju stroge mere za ograničavanje migracije u Sjedinjene Američke države na njihovoj južnoj granici. Također su odbili izmenjeni predlog zakona koji je predstavljen ranije ove nedelje. Trump je podržao to odbijanje tokom subotnjeg skupa, rekavši da su predlozi koje je dao predsjednik Biden bili katastrofalni. A ruski predsjednik Vladimir Putin čeka američke izbore 2024. godine, nadajući se da će bez mešanja bilo koje evropske države, pregovarati o budućnosti rusko-ukrajinskog rata sa Donaldom Trumpom, bivšim predsjednikom Sjedinjenih američkih država koji je u trci za republikanskog kandidata na predsjedničkim izborima, izjavio je češki predsjednik Petr Pavel. Pavel je rekao da je Putin jasno stavio do znanja da ne može biti razgovora o bilo kakvim mirovnim pregovorima, do ishoda izbora u Sjedinjenim američkim državama. Time je jasno stavio do znanja da za njega partner za moguće pregovore nije niko drugi do Sjedinjene američke države, ni bilo koja od vodećih evropskih zemalja, rekao je Pavel. On je rekao da bi Putin, ako Trump pobedi na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim američkim državama, mogao da pokuša da se njim pregovara bez obzira na to šta misle Ukrajina i ostatak Evrope. Češki predsjednik smatra da bi i takvi pregovori Putina i Trumpa mogli da dovedu do neke vrste kompromisa koji će vratiti Rusiji status ključnog igrača, dok će ostali morati to da prihvate, javlja Tanjug. Pavel, koji je bio šef Vojnog odbora NATO-a pre nego što je postao predsjednik Češke u januaru 2023. godine, snažno podržava Ukrajinu ali je izgleda prilično skeptičan u vezi sa tim kako će se razvijati rat Rusije i Ukrajine. On je rekao da će ceo svet morati da se suoči sa novom situacijom. Mnogo je toga pred nama, i razvoj sukoba u Ukrajini pokazuje da je velika verovatnoća da ćemo sljedeće godine vidjeti neke značajne razvoje događaja, a dosadašnji pokazatelji govore da to neće biti u najboljem smislu te reči kako bismo želeli. Rekao je pavel. Pavelovi komentari slični su i izjavi generalnog sekretara NATO-a, Jensa Stoltenberga, koji je ranije ovog mjeseca rekao da očekuje Loše vesti sa Ukrajinskog fronta. Bivši američki predsjednik Donald Trump poručio je da će, ako ponovo bude izabran na tu funkciju, rešiti rat u Ukrajini u roku od 24 sata. U međuvremenu je Finska, čije članstvo u NATO-u oštro kritikovala Moskva, odbila američkoj vojsci neograničeni pristup vojnim objektima u blizini finsko-ruske granice. Finska i Sjedinjene američke države potpisale su u ponedjeljak odbranbeni sporazum koji omogućava američkoj vojsci neograničen pristup vojnim objektima u blizini finsko-ruske granice. A bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump u intervjuju je objasnio kako bi odgovorio na postupke i izjave ruskog predsjednika Vladimira Putina sugerišući da će poslati nuklearne podmornice dužu ruske obale. Tada je Trump izbegao da izgovori reč nuklearno oružje i umjesto toga je rekao na reč. Upitno je da li je Trump svestan da je termin na reč često korišćen u pogradnom kontekstu za afroameričko stanovništvo. Čujem da Putin koristi reč na nas sve vreme. Ta reč je nuklearna reč, rekao je Trump. On je istakao da su Sjedinjene američke države veća nuklearna sila od Rusije, dodajući da se nada da do upotrebe nuklearnog oružja nikada neće doći, jer bi to bila tragedija svih tragedija. Ne možete dozvoliti da se ova tragedija nastavi, rekao je Trump o ratu. Ne možete dozvoliti da ovdje hiljade ljudi umiru. Biće to stotine hiljada, možda čak i milioni ljudi do kraja. Bivši predsjednik je rekao da je Putin drugačija ličnost u odnosu na vrijeme kada je bio na vlasti. Složio sam se sa njim. Ja volim ovu zemlju i on voli svoju zemlju. U redu ali on je drugačija osoba nego što je bio. Čini se da je drugačiji, rekao je on. Ne izgleda kao ista osoba sa kojom sam imao posla. Bili smo u redu sa Rusijom, rekao je Trump. Nisu napali ni jednu drugu zemlju pod nama. Ja sam jedini gde se to nije desilo. I uzeli su Gruziju sa Bušom, uzeli su Krim sa Bidenom i Obamom, a sada je rekao dođe vola s tim hajde da uzmemo celu stvar.